sve kako treba. Ali on tamo ne živi. Pa što onda? Prijavio je prebivalište. Dakle, ta haranga i hajka koja je orkestrirana, ja bi čak sad se usudio reći da je nju orkestrirao Milanović. Ne znam ko bi drugi mogao to orkestrirati. Jer vidio sam jučer na jednoj televiziji da su doveli jednog njegovog trabanta koji isto lupetao gluposti o Frki Petešiću. Tako da mi to sad već malo se slaže mozaik tih koji nastoje nekako baciti neku ljagu prema čovjeku koji je pošten, koji je radišan, koji je Hrvat iz dijaspore, koji se vratio sa srcem u domovinu da Hrvatskoj sve što može, a to je njegovo znanje i rad. I da mi takvog čovjeka, ljudi koji godinama ne rade ni 20% koliko on radi, čereče po medijima, to ne dolazi u obzir. To ne dolazi u obzir. To ne da nije kazneno djelo, ne da nije prekršaj, nego sve po zakonu. Čovjek je iz dijaspore, nema u Zagrebu nekretninu, jedino što njegova obitelj u Hrvatskoj ima je nekretnina u Sali na Dugom otoku. I di će on drugo nego tamo na svoju djedovinu ili očevinu prijaviti svoje prebivalište. Nema nikakvog kaznenog djela, nema prekršaja, ima samo haranga, laži, podmetanja koja su nečuvena. Ima prekršaj u tome što nije...